Sine mare svijetureci, da svoj narod Hrvat ljubi, dok mu njive sunce grije, dok mu hrašće bura vije, dok mu mrtve groba krije, dok mu živo srce bije. Reći nešto o Međugorju. Dakle, Gospa je ovdje izabrala, vidite upravo ovo mjesto gdje se mi sad nalazimo. Gospa je izabrala ovo mjesto u cijelom svijetu kao posljednje mjesto svoga ukazanja. Možete sad stati za sekund i zamisliti gdje se mi nalazimo. Od ovoga mjesta počeće njezin trijum beskriješnog srca u cijelom svijetu. I mi se nalazimo u ovome mjestu ovdje u Međugorju. I ona je rekla jednoj poruci, želim da se na vašim licima vidi radost, da se vidi moja slika. Sad ću ja vas pitati ovdje, evo, Međugorčani i Bijakovčani, da li ste sretni ili se na vašim licima vidi sreća i radost? Niste. Zašto niste? Ima i vaše krivnje i nju ću spomenuti. I nije malena. Niste zato što, djelujući 15 godina već, dobro sam skenirao situaciju. Znači, određeni centri moći gdje su daleko izvan čitluka, oni vode jednu strategiju kaosa. A ta strategija kaosa ima za cilj srušiti svaki red u Međugorju. I ja kad sam ovdje oblazio kao pčelica, kako je to teško, imam 30 ljudi na listi, vjerujte mi da mi neko da milijon maraka dnevno ne bi to radio. Kolike sam priče ovdje ispričao po Međugorju. E onda sve bi mogao sažeti u ovu jednu. Pa dajte vi, Međugorčani, nešto učinite za Gospu. Onda su like oči izrečili, umreš, šta ćemo mi učiniti za Gospu, on ima sve. Pa ja kažem, ajde, malo učinite za njezno Međugorje. Odvoji malo od svog vremena. Malo novca, malo stavi svoj autoritet, ugled. Jer ništa što se nama događa nije bez nas. Dakle, ova situacija u Međugorju je takva kakva jeste, da sam ja rekao, nećemo ispravljati krive Drine. Pa su mi počeli pričati, ovaj digao most, onaj. Pa ja kažem, pa jel se sad treba Fra Marinko doli ili netko drugi svađati sa ovim koji dižu mostove? Znači, oni se izmakli i pustili su sada da se pojedinci svađaju sa određenim ljudima koji čine nelegalne radnje. Ja sam rekao, podvućemo crtu. Nema revanšizama, nikakvi. I u Međugorju to je kaos, živi. Od gradnje, djelatnosti, radnog vremena, tako dalje. Ali rekao sam, prvi koji sagradi most, evo čovjeka koji se nikoga ne boji, osim Boga. Biće uhapšen. Želite red. Znači, nećemo ispraviti krive Drine. Ali nećemo provoditi selektivno primjenu i ovlasti načelnika. Znači, Filije može, Dić ili neko drugi, Kat ili bilo šta drugo, a neko ne može. Dakle, obećao sam Međugorčanima i Žigići toj cijeloj ekipi da ćemo se dogovarati s vama. Bićemo ljudi među ljudima. Ne treba se nas niko bojati. Što to znači? Znači, ono što mi dogovorimo, tako će biti. Dogovarat ćemo se. Vidit ćemo šta je to. Rekao sam ovaj kružni tok ovdje, ta dva kružna toka, to ćemo napraviti. Smanjit ćemo cijenu legalizacije objekata koja je nerealno visoka. Malo ćemo srediti ove pristupne puteve. Dovršit ćemo projekat kanalizacije. Dakle, i sve ono što ćemo rješavati u hodu, to su neke bitne stvari. Ali ono što će biti najbitnije, neće biti više onoga duha u Međugorju. Znači, uvešćemo red. I onda, taj novi duh u Međugorju, koji treba da bude kao svetište, sad je Međugorje, ima duh Las Vegasa. I to je ona najveća odgovornost. Mi se sada ovdje dotičemo nekih detalja i to je okej. Okay. Ali ovdje su strateški napravili da je Međugorje se razvije duh Las Vegasa. Znači, ovdje više neće biti duh Las Vegas. Ovdje će biti Međugorje. Nije na nama i niti moje da mi priznajemo Međugorje. Ali možemo ga učiniti za ono što jest. I svima će nam onda biti više koristi na duhovnoj i materijalnoj razini. Jedina stranka koja je ovi od 90. godine, koja je uopće imala program, smo mi. Nikad nitko nije imao nikakav program.
Nije problem taksativno neke inicijative. Znači sve što je Pero Barbarić Pepi sa ovim timom ovdje koji stoji u prvom krugu stavio vaše u program i dostavio vam, to će biti. Znate otkad vam nudimo besplatne knjige i prijevoz. Vidite koja je to, koji su to mehanizmi. Svatko to želi, ali nikako da dobijemo. I sad kako su došli pred kraj, oni su obećali da će to biti. I onda smo ih provjerili neki dan, opet se plaća. Dakle, sve što smo rekli, sutra možete uhvatiti mene. Ja vam neću sad govoriti, glasujte vi za mene. Vi, ovo što je rekao Žigić, izađite na izbore, prevažno je. Jer ovo pravo koje vi sad imate, govoreći vama, govorim cijelom hrvatskom narodu, naši stari na Blajburgu i drugim povijesnim stratištima nisu imali. Dobio je metak. Ili ko zna šta. Vidi, znači prvo što nam žele otupiti je tu svijest da mi nešto možemo promijeniti. I njihova glavna strategija je bila, ove svoje će brati na način, moraš uskati u javno podzeći, nema ti sutra na poslu. Znate vi to dobro. A s druge strane, ovaj, ako ne uskaš i ne dođeš probleme. I onda ove ljudi koji nisu njihovi, oni kažu, kad kažu oni, to je more mali ovih agenata propagande koji okolo hodaju za list traštike koji su im dali, ili vreću mekinja, ili sandale. I oni govore, to je jako organizirano. Oni govore kako se ništa ne mora promijeniti. O meni su ispričali milion jednu priču. Da je to da ti pamet stane. Znači, ako si u Višnjama digao poticaj, bio si vojnik, neće da si zapovijedao sve bitke. Ukro, pokro, nakro, šta god... Šta će on? Znači, tu svijest nam žele uništi da mi nešto možemo napraviti. Ja ću vam reći samo jednu stvar. 26 godina nije malo jedne vlasti. Vidite, 26 godina. A 30, bilo bi ipak malo previše, jel? I rekao sam na uvodu, nisam došao ovdje brati HDZ. Pričao sam općenito o pojavama. Jer kad bi vam sve rekao, vi bi počeli povraćati. To je toliko ružno. Neki smo da rekli o javnom poduzeću, nisam ni to tio. Ali sam onda nazvao Marina, rekao sam... Hvala ti, ona je prilika da ti odgovorimo, jer to nije našem stilu. Nakon toga nema više, samo po skupima kažu bio je skup, nema više tumačenja nikada. Pa smo rekli da je javno poduzeće komunalno privatno vlasništvo. Znači mi ćemo ovdje u Međugorju smanjiti te komunalije. Zašto da punimo proračun i budžet privatnim osobama? Znači ljudi ne znaju da naše javno poduzeće, da je ono privatno 49%. A zamisli da sam ja sad bio načelnik. I da to dadnem šik. A onda iz Bihaća tamo neki vlasnik. Pa šta bi rekli, luđak. Pa mi znači 26 godina nemamo nikakve krivnje. Imamo samo zasluge. Svjedočili smo hrabro za vas. Znate šta je sve trebalo podnijeti? Puno toga. Dakle, ja vas pozivam. Moj protukandidat Marin Radišić. Javna osoba 12 godina. Obnašao je najveće dužnosti, funkcije. Znači druga osoba, predsjednik HDZ-a i predsjednik Opskog vijeća. Ako je dobro radio, ako smatra da je dobro i ovo što radi HDZ, birajte ponovno iste ljude, istu stranku, isti um, iste kadro, isti mentalni sklop. Ako mislite da nije dobro, evo mi smo tu, vi vidite opet, promislite dobro. Ne imate drugi doli nas. Mi smo vam jedina prilika i nada. Na svakim izborima, pred svake izbore, slušam kuknjavu, slušam psovke, uvrede na račun onih koji vladaju. A kad dođu izbori, oni opet pobjede. Pobjede zato što mi ne izađemo na izbore da ih kaznimo. Zapadnim demokracijama ljudi jedva čekaju dan kad će izbori ako nisu zadovoljni vlašću. Pa svi idu. A kod nas ode glava obitelji, oni ostalo kažu, ajde ti glasuj tamo. Nisam vidio da se obiteljski došlo na izbore. Dođe glava obitelji, oni svi ili su ovdje ili ondje. I dokle će to tako? Međugorje i Bijakovići godinama imaju najmanju izlaznost na izbore. I onda govore, ko je donio ovu odluku? Ko je donio ovakvu odluku? Ko nam je donio odluku ovu koja nas kolje? Ko je izabrao ovu? Ko je izabrao onog? Pa ti ga nisi izabrao jer nisi izašao na izbore.
i onda treba da šutiš poslije izbora. Jer nisi iskoristio svoju priliku, ako si nezadovoljan, da izađeš na izbore i da ih kazniš i da kaže, e sad ću vam ja pokazati. Koga ćete vi zajebavati? I diže mi se kosa na glavi kad čujem sve će biti isto, šta ću ja tamo ići, šta mi je ko dao, šta ti ko treba da dadne. Treba da dadnu oni posao. Pa nećemo, ne možemo zaposliti u općinu više ljudi. Ova općina ima duplo više ljudi nego što treba. Ali ova općina treba da stvara preduvjete. Preduvjete mladim ljudima. Ljud sam i kivan. Što jedan dobar broj njih cijelu godinu me maltretiraju sa svojim problemom, pa ja idem za njih gore, pa mi kažu doće večeras na skup, a nisu došli. Isto mala dječica, kad se žale tati, ona im je ukrao igračku. Hoće li tako biti kad budu izbori? Hoćete li iskoristiti svoje pravo da dođete na glasačko mjesto, da potjeraš sve iz kuće, da povedeš sve što je punoljetno i vodi na izbore i zaokružuje. To će im biti šaka u nos. Ili ćete i dalje ignorirati, ostati, gledati utakmicu ili negdje malo prošetati ili otići na more ili ovdje ili ondje. Zato vam večeras kažem. Kogod ne izađe na izbore, nema pravo ništa reći, ima da šuti. Kogod je zadovoljan ovom vlašću, neki on izađe, pa ne glasuje za njih. Imamo kao općina uvjete da budemo ubjedljivo najjača općina u Bosni i Hercegovini. Uđite u Čitluk, pa pogledajte šta je napravljeno od Čitluka. Napravili smo kasabu. Ne znam da li ima i jedan butik u Čitluku ili trgovina, a kamoli nešto ozbiljno. Nemamo izlaza da napravimo za obilaznicu za Čitluk. Industrijsku zonu su nagurali u Međugorje zbog dilova sa zemljom, dodjelama, poslušnicima, izravnavanje računa preko naše zemlje atraktivne, ne naše međugorske, već naše broćanske zemlje. Nikad ne vežem Međugorje i ovo što mi imamo da je to naše, to je naše zajedničko, to je imovina svih nas. Nažalost, jedino u što smo uprli oči kao stranka gdje tražimo kapital iz kojega bi mogli početi i graditi je divlja gradnja. Napravljena je zakon o legalizaciji i odluka koja je bila toliko neredna da se ne da ni pročitati. Na našu sreću ljudi se nisu odazvali na legalizaciju i to je kapital koji imamo akumulirani. Znači, naš kapital je divlja gradnja. Međugorje i Bijakovići su proglašeni urbanom zonom samo da bi se moglo naplatiti 56 maraka po kvadratu poslovnog prostora kod građevine dozvole, gdje se uključuje, znači podrazumijeva se, ako plaćaš 56 maraka, da ti oni dovedu struju, vodu, put i osiguraju sve ostalo. Žao mi je što nisu došli neki ljudi večeras iz straha, ali i razumijem. Nismo svi isto hrabri, nije svak spreman žrtvovati sve za dobro svoje djece, ali oprostit ćemo ih, nećemo im zamjeriti. Mi kao stranka smo podržali Peru Barbarića Pepija, nuđeno nam je da mi ponudimo, probali smo razgovarati sa onima koji to mogu raditi, odbili su nas jer nudili smo poštenim ljudima koji ne bi htjeli raditi posao načelnika za 3000 maraka, a obzirom da nemaju namjeru krasti, to im ne bi bilo dovoljan stimulac da ostave svoj posao urađen i uzeti da se bore za narod za manji novac od onoga koji zarađuje. Pepi je prihvatio ponovo
Ja sam prihvatio ponovo mjesto nositelja liste iz razloga što nismo smjeli ponuditi, rekao sam na početku, ove mlade za topovsko meso da ih kompromitiramo, jer ih moramo čuvati, moramo mi stari pustiti da nas tuku, mi to lakše podnosimo. Evo, završio bih pozivom svima. Vi ste ti koji odlučuju ko će ovo sutra voditi.